moramo napraviti, da bi bilo potpuno jasno, ovo mora biti gotovo do 26. svibnja, kako bi mogli spriječiti da Ivan Turudić preuzme dužnost glavnog državnog odvjetnika i kako bi spriječili da kriminal ovlada hrvatskim pravosuđem. Dakle, to je rok za koji mi smatramo da se mora ispoštovati, inače je upitno koliko ovo sve ima smisla.